se živeli za specijalno za sinove, za vesilu, za društvo i sve ciljene i prisutne goste. Pjesma 5 godina nije kratko vrijeme. Znači za šekima, ne žale, tako? Za društvo i sve ciljene goste. Ja ima zeta, vrijedi pola svijeta. Svijeta, bravo. Imaš šta drugo, nema. Ima. Vratila se brici, stara, dobra, ona bila. Joj, ko je? Sam ja pijelo. Evo pjevo, što je? Ljudi, sutra. Čekaj, ja sam. Jesi ispušio, hodi vano. Drži, Ona će u svijetu spati, ona će u svijetu spati, ona će u svijetu spati.
Sad sam sajo, sajo, a što si se bojao?